hvala na raspravu. Prvenstveno tu bih čestitala svim vijećnicima i vijećnicama na izboru koji su se odvijali 16. svibnja 2021. godine. Svaki vijećnik predstavlja svoje žitelje, sve njihove interese, želje i htjenja, i ono što moram napomenuti je to da smo svi mi ovdje upravo zbog naših žitelja. Stranačka pripadnost pa i različiti stavovi ne smiju biti kamen spoticanja jednom partnerskom odnosu, jednom dijalogu i jednoj konstruktivnoj raspravi. U naredne 4 godine mandata želim svim vijećnicama i vijećnicima uspješan rad. Kao predsjednik općinskog vijeća nadam se jednoj dobroj suradnji u vijeću, dobrih prijedloga, konstruktivnih rasprava, dobre suradnje predstavničke i izvršne vlasti i sa željom da se veći dio tih prijedloga i realizira na zadovoljstvo naših mještana.